Pacijenti na ulici doslovno su izašli iz svojih kreveta u trenutku kada se potres dogodio, no bolje informacije imamo sugovornica, liječnica, gospođa Ana Čizmić. Dobar dan, doktorice, dobar dan. Kako je on trenutku u bolnici? Pa čujte, nemamo još ništa konkretno za reći, pokušavamo prebaciti pacijente na krilo petog odjela, jer smatramo da je tamo najsigurnije. Ja? Znači, ima još pacijenata unutra? Ima, da. U kakvom su stanju? Čujte, to su većina nepokretni pacijenti koji nismo mogli iznijeti na ulicu s obzirom da je hladnoća velika. Malo prije smo razgovarali također sa vašim djelatnicima, bila je informacija da ima nešto sitno i ozlijeđenih u potresu ili... To ne znam, ja sam tek danas došla u dežurstvo jutro se. Ima li šteta u bolnici? Ima. Ali mislim, samo smo ušli i izašli, ja ne znamo koliko nam je bolnica sigurna sada. Dobro. Što će biti sa pacijentima koji se sada nalaze ovdje na ulici? Čujte, njih ćemo, ne znam, evo, ravnatelj je tu, ne znam šta da vam kažem. Hvala vam lijepo, puštam vas dalje u vašem poslu. Ja sam porazgovarala i sa predstavnikom klinike malo prije. On mi je rekao da se organizira premještaj svih ostalih pacijenata koji se u ovom trenutku nalaze na ulici da bi ih mogli prebaciti u druge bolnice i da pacijenti budu na sigurnome. Ja ću sada pokušati još porazgovarati. Evo ovdje vidim, čini mi se, medicinske sestre ili nemojte biti sramežljive. Evo možda s nekim od pacijenata. Znam da vam nije baš ugodno, možete li nam samo reći kako je bilo kada je bio potres i kako ste se osjećali, gospođo vi? Evo, bila sam na krevetu i otvorio se prozor, ruka po meni počela padati. Nije vas ozlijedilo, nadam se? Ne, nije. Sestre su priskočile, sve ok. Gospođo, vi kako ste? Dobro sam, ali ne bi ništa rekla. Gospođo, očito vidno potresena, ovdje je s nama jedna medicinska sestra, molim vas, kažite nam, dobar dan, kako je bilo u bolnici, ste vi bili u trenutku potresa unutra? Ne, ja sam bila kod kuće u Dugavama. I onda su vas pozvali? Da, trebala sam danas doći, da. Što kažu kolege koje su bile u smjeni? Pa vele da je bilo jako grozno, jer je sve tuž buka i popadala i sve. Baš vidimo da su pacijenti ovdje prestrašeni. Da, ponovo smo svi vani. Hvala i vama. Evo, toliko za sad ispred traumatološke klinike. Dakle, vidite i sami što se događa. Vidno su pacijenti prestrašeni, kako i neće biti, ležali su u svojim bolesničkim krevetima. Nisu naravno očekivali uopće da bi se tako nešto moglo dogoditi. Sada se nalaze ovdje na ulici, dosta je hladno. Vidjela sam osoblje bolnice kako im donosi deke. Također jedan pacijenta prošao pokraj nas, zavolio ako možemo nešto napraviti da se sugerira da se iznesu deke vani, to se i dogodilo. Ipak dosta je hladno jutro, tako zasigurno nije uopće nimalo ugodno biti ovdje ispred traumatološke klinike. Mi smo putem prošli centrom kada smo dolazili do klinike i do preko nekih naravno drugih lokacija ovdje u gradu. Jako puno štete ima po ulicama, padale su cigle sa krovova zgrada, jedna stara zgrada u Đorđićevoj, otpao je jedan cijeli zid, pao i sav taj teret je pao na vozila koja se nalaze ispod zgrade parkirana i one su u potpunosti oštećena. Čujemo informacije koje nam daju i građani i drugi kolege da je tako diljem centra. Mi ćemo naravno snimiti te kadrove. Razgovarala sam s jednim vatrogascem, oni su naravno svi na terenu od ranoga jutra, od one sekunde kada se sve to dogodilo. Puno ima intervencija, nisu nam znali dati točne informacije. Ovdje smo bili jednom pokraj jedne zgrade gdje se nalazi dio telekomunikacija, kako nam je kazao vatrogasac, dosta važnik za grad Zagreb. Bio je izbio požar, rekao je da su požar uspjeli sanirati. Ne znamo da li je to dovelo možda do nekih oštećenja linija, veza u telekomunikacijskoj mreži. Ostajemo naravno u središtu Zagreba, propitivat ćemo i dalje što se ovdje događa. Ljudi ne paničare, mirni su, ima ih jako puno na ulicama, naročito recimo u parku Zrinjevac, čitave obitelji stoje, sjede, stisnuti jedni do drugoga, ali ne paničare, smireno se čekaju da vide razvoj situacije, naravno da ih je logično strah vratiti se u svoje domove. Mnogi su izašli sa svojim kućnim ljubimcima, naravno mnogi su izašli sa onim što je najvrijednije, a to su djeca, ali su samo sa vrećicama i za sad se još uvijek ne vraćaju unutra. Puno je vatrogasaca na cesti, puno je naravno vozila, puno je policije, dijelovi cesta na Zelenom valu, jedan komad ceste zatvoren, zato što je tamo jako puno cigle koje je pala s krova, zapravo rekla bih onako mojim nekim laičkom procjenom, pola krova od jedne zgrade je palo na cestu. Srećom nema nikakvih vozila od ispod, nismo vidjeli za sada ništa da previše ima hitne pomoći, toga nismo vidjeli, ne vidimo hitnu da leti okolo, što bi nam dalo nekako ipak naslutiti da je ona druga dobra ili pozitivnija vijest da nema ozlijeđenih, ali to je ono samo što mi vidimo ovdje, dakle hitnih pomoći ne vidimo da lete nešto posebno po gradu. Isto tako jedan komadić
ovdje desno od mene cesta isto tako zatvoren, tu se nalaze ti vatrogasci koje sam spomenula. I mi dalje šetamo i mi dalje hodamo po gradu Zagrebu, promet je u redu, ceste su osim ta dva što smo vidjeli, što sam spomenula, da je taj komad zatvoren, međutim ipak promet se odvija, ima dosta vozila, ljudi su u svojim vozilima, očito možda nema informaciju, ne znaju što bi ovog trenutka napravili, na cesti je ipak hladno pa su se odlučili za tu neku kombinaciju pa malo kruže okolo, semafori neki rade, neki ne rade, ali za sad sve se odvija i sve funkcionira. Zrinka, hvala ti za sad, uključit ćemo te kasnije. Poštovani gledatelji, u ovim trenucima ostanite prisebni, ne nasjedajte na lažne vijesti, dobit ćete sve pravovremene informacije. Ostanite uz HRT, najavljena je izvanredna sjednica Vlade. Dakle, u ovom trenutku nemamo dojava o nekim većim urušavanjima. Ima šteta na objektima, pogotovo u centru Zagreba. Međutim, za sada imamo informaciju da su samo tri osobe lakše ozlijeđene. Kad su zemljotresi u pitanju, teško je raditi procjene. Seizmolozi i svi mi se nadamo da su ovo bili najjači, ali ne možemo isključiti da bude još neki zemljotres jače magnitude. U svakom slučaju, sve snage sustava civilne zaštite su na terenu. Pokušava se utvrditi šteta, zbrinut ukoliko ima još ozlijeđenih osoba. Vatrogasci su također intervenirali na nekoliko mjesta s obzirom na dojave o nekim manjim incidentima tipa manjih požara. Međutim, ono što je u ovom trenutku najvažnije, građani su izašli na ulice. To je upravo suprotno od svega onoga što smo govorili sve ove dane, ali ne možemo reći i sugerirati da se vrate u svoje stanove zbog toga što tek treba vidjeti kako će se razvijati ova situacija sa zemljotresom. Dakle, građani koji su vani trebaju se držati maksimalno udaljeni jedni od drugih. Najbolje je da više ni dvije osobe nisu jedna uz drugu, već da se barem 2 do 3 metra ljudi drže na udaljenosti kako se ne bi nastavilo širenje koronavirusa, jer za koronavirus zemljotres nema nikakvu važnost, on se širi svojom logikom. Dakle, molim sve građane, vi koji ste vani, građane Zagreba naravno prije svega, jer Zagreb je ipak epicentar ovoga potresa, udaljite se jedni od drugih. Ja znam da je sada biti skupa i znak i solidarnosti i oslonca na najbliže, na prijatelje, na članove obitelji, ali udaljite se jedni od drugih zbog toga što time ugrožavate zdravlje svoje i zdravlje svojih obitelji. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Iz današnje emisije Dobro jutro Hrvatska izdvajamo dvije reportaže. Prvo ćemo vas odvesti u Kopački rit, uživajte u ljepoti ovoga mjesta i sanjajte o danima kada ćemo ponovno moći slobodno prošetati i uživati u svemu.